Dobro veče, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, vijesti dana. Narodna skupština Republike Srpske usvojila zaključak o neprimjenjivanju posljednje odluke visokog predstavnika. Prioritet novog visokog predstavnika Kristijana Šmita bit će poboljšanje funkcionalnosti države. Ako ne ubrzamo proces cijepljenja, izvjestan četvrti val koronavirusa, poručuju nadležni. Boljim izvođenjem 11-teraca Velež savladao grčki AEK, veliko slavlje navijača u Mostaru. Narodna skupština Republike Srpske odlučila je kako se na području tog entiteta neće primjenjivati posljednja odluka Valentina Incka koju je donio kao visoki predstavnik, a odnosi se na zabranu negiranja genocida i ratnih zločina te veličanje osuđenih za ratne zločine. U Banja Luci je Mirela Savić. Mirela, što je sve Narodna skupština usvojila, koje zakone i zaključke? Republika Srpska jedinstveno je odbacila povratak verbalnog delikta, rekao je to predsjednik Narodne skupštine Nedeljko Čubrilović. Odluka Valentina Incka, kojeg je nazvao instrumentom bošnjačke politike, neće se primjenjivati na teritoriji ovog entiteta, a narod će, kako je rečeno, braniti policija. Uvodi se i novo krivično djelo, povreda ugleda Republike Srpske i njenih naroda, kazna zatvora do 15 godina. I to je otprilike suštinski Suština zakona koji su danas usvojeni na posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, zatvorenoj za javnost, uz izdvojeno mišljenje Bošnjaka. Begija Smajić iz Stranke za Bosnu i Hercegovinu kazala je da entitetski parlament nema nadležnost da donosi ove zakone i da je visoki predstavnik u Ustavu Bosne i Hercegovine. No od Milorada Dodika ponovo smo čuli da Republika Srpska priznaje samo visokog predstavnika kojeg imenuje Savjet bezbjednosti, ali danas nismo čuli izričite izjave da neće biti saradnje sa novim visokim predstavnikom Kristijanom Šmitom. Također najavljena je i smjena Ćamila Durakovića, predsjednika Skupštine opštine Srebrenica, odmah nakon ljetne pauze zbog, kako je rečeno, progona novinara. Podsjetimo, Duraković je podnio prvu krivičnu prijavu protiv Branimira Đuričića, novinara Radiotelevizije Republike Srpske, zbog negiranja genocida na društvenim mrežama. Dakle, jedna zaista konfuzna situacija, tenzije podignute na maksimum, barem u domenu politike. Od Nedeljka Čubrilovića, predsjednika Narodne skupštine, čuli smo da je ovo najveća kriza u posljednjih četvrt vijeka u Bosni i Hercegovini. Na današnjoj posebnoj sjednici trebalo je da bude i Dodikova moguća ostavka u predsjedništvu Bosne i Hercegovine i vlada nacionalno jedinstva, ali o tome se glasno nije govorilo, jer o tome i ne postoji saglasnost u ovom entitetu. Oglasio se danas i OHR, oni su ponovili ranije iznesene stavove da se odluke visokog predstavnika moraju primjenjivati na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine. Ova situacija, po svemu sudeći, neće dobiti epilog ni naredne sedmice, kada bi na dužnost trebao da preuzme novi visoki predstavnik, Kristijan Šmit, kojeg ne podržava Republika Srpska i dio međunarodne zajednice, a za iduću sedmicu je najavljen i sastanak predstavnika, političkih predstavnika Srba iz Bosne i Hercegovine sa srbijanskim predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Toliko u ovom javljanju. Bila je to Mirela Savić iz Banja Luke. Novi visoki predstavnik međunarodne zajednice Kristijan Šmit stigao je u Bosnu i Hercegovinu. Uoči dolaska u intervju za Deutsche Welle kazao je kako u našu zemlju dolazi kao političar, a ne kao diplomat. Istaknuo je kako će mu prioritet biti poboljšavanje funkcionalnosti BiH i sprječavanje odlaska mladih iz zemlje. Osvrnuo se i na aktualna politička događanja poput izmjene izbornog zakona i uporabe u dijelu javnosti nepopularnih bonskih ovlasti. Upravo posljednjih 10 godina su bile nazadne i vratile su nas unatrag, ne samo u pogledu visokog predstavnika, već, nažalost, i u pogledu cjelokupnog razvoja. I zato je Bosni i Hercegovini još uvijek potrebna takva međunarodna podrška. Ja ću obavljati tu funkciju u nadi da u nekom trenutku postanem suvišan.
Ne želim da građankama i građanima Bosne i Hercegovine propisujem, da tako kažem, unitarnu državu. To nemamo ni mi u Njemačkoj. Inače i sam pripadam franačko-luteranskoj manjini u katoličkoj ultramontanskoj Bavarskoj. To datira iz vremena Napoleona. Trebalo nam je puno vremena da postignemo mir. Nismo imali kontingente, ali smo se uključili u cijeli proces. I tu je presudno da društvo mora povesti razgovor unutar sebe i raditi na sebi. Želim da prestane odliv mozgova, da dobro obrazovani mladi ljudi vide šansu, ne samo sa finansijske tačke gledišta, već i životnih i okvirnih uslova, da se tamo mogu razvijati. Želio bih da se etnička raznolikost u Bosni i Hercegovini, što se ponekad smatra nedostatkom, pretvori u prednost i da zemlja napreduje na ekonomskom, naučnom i kulturnom polju. Ako se svi potrudimo i prestanemo se žaliti, moći ćemo napraviti izvjestan napredak. Unaprijed upozoravam da bi se neki uskoro mogli umoriti od mene, jer sam neko ko želi vidjeti rješenja, ko traži ispunjavanje obaveza i ko također može biti neugodan. Ali znam biti i ugodan i dosljedan. Ali i ja moram puno učiti. Siguran sam i da ću promijeniti neke perspektive samim boravkom na licu mjesta. A odlazeći visoki predstavnik Valentin Incko video porukom se oprostio od dužnosti koju je 12 godina obavljao u našoj zemlji. U oproštajnom govoru Incko je kazao kako se Bosna i Hercegovina mora graditi na zdravim temeljima, povjerenju, uzajamnom poštovanju, ali i na istini, referirajući se na svoju posljednju odluku o dopunama Kaznenog zakona, koje se odnose na zabranu i kažnjavanje negiranja genocida. Potencijal Bosne i Hercegovine, zemlje koju je nazvao biserom u srcu Europe, odlazeći visoki predstavnik vidi u građanima koji žele mir i prosperitet. Odlazim nepotpuno sretan, svjestan svojih manjkavosti, svjestan i ograničenja kako svojih, tako i institucija koje sam predstavljao, ali istinski zahvalan tolikim ljudima ove zemlje, od političara do onih običnih koji su čuvali ljudskost i koji i danas svjedoče da ova zemlja nije puki matematički zbroj veličina, kako što je rekao Ivan Lovrenović, zbroj konstitutivnih naroda, kultura, vjera i jezika, nego nešto mnogo više. Ovdje je prisutno čovječanstvo, sveopće bratstvo i sestrinstvo. Zahvaljujem svima onima koji su me posuda i u ovoj zemlji srdačno prihvaćali, političari, svećeni imami, intelektualci, poslodavci, mnogi, baš mnogi obični ljudi. Zahvaljujem svima onima koji su me nastojali razumjeti i pomogli mi da budem što moralniji i dosljedniji. Mnogo šta će proći, ali Bosna i Hercegovina će opstati. Crveni meteo alarm za Trebinje, Višegrad, Foču i Mostar upozorava na izuzetno opasno vrijeme zbog ekstremno visoke temperature. Za ostala područja u Bosni i Hercegovini na snazi je narandžasto upozorenje. I u narednom razdoblju bit će veoma vruće. Što preporučuju liječnici i kako vrućinu podnose građani, provjerila je Bojana Mičić. Izrazito visoka temperatura i danas je užarila Bosnu i Hercegovinu. U većini gradova ovih dana je gotovo neizdrživo. Pitali smo građane kako podnose vrućine. Pa nekako navikao sam više od ovih dana. Inače, prethodnih dana bile su vrućine, tako da sam nekako navikao više od ovih dana te temperature. Iskreno vruće je ovih dana, mnogo ovo je drugi neki talas koji nam dolazi, velike toplote. Sada je upravo, evo, imamo termometar truje 35,7. U hladovini je, znači, stoji termometar. Pijem dosta tečnosti i samo po potrebi izlazim vani. A jes vruć, ali okej, opet. Preporučujem svima da prave sebi hladne, ledene čajeve da piju. Vrhunac toplotnog talasa s temperaturom većom od 40 stepeni možemo da očekujemo sutra. U narednom periodu neznatno rashlađenje, najavljuju meteorolozi. Kako sada stvari stoje, vrijednosti ovih temperatura blago će padati početkom narednog mjeseca. Međutim, padavine koje očekujemo početkom 8. mjeseca neće se zadržati dugo.
Poseban prateći problem je i ultravioletno zračenje. Ljekari preporučuju da se smanji kretanje od 10 do 16 časova kad je temperatura najviša, kao i indeks UV zračenja. Uzimanje stalne terapije, ako su pod nekom terapijom stari hronični pacijenti, pošto su ovakva temperatura kakva jeste, preporuka bi bila da uzimaju dosta tečnosti, bez obzira što ne osjećaju žeđ. Držati se zatvorenih i rashlađenih prostora, jesti laganiju hranu, još su neke preporuke ljekara. Posebnu pažnju pri izlaganju suncu treba da obrate hronični i kardiovaskularni bolesnici, te stariji ljudi i mala djeca. Broj smrtno stradalih u šumskim požarima na južnoj turskoj obali povećao se na 4. Treći dan traje teška borba vatrogasaca s vatrenom stihijom koja je primorala na evakuaciju desetak sela i nekoliko hotela. Pod kontrolom je 57 požara, a još 14 bjesomučno gori. Snimci s juga Turske su zastrašujući. Gore hiljade hektara šume. Vatra i dalje prijeti naseljenim područjima. Već treći dan vatrogasci vode tešku borbu s vatrenom stihijom. Uspjeli su lokalizirati 57 požara u regiji Antalije, Mersina i Adane. Još 14 požara je van kontrole. U akcijama gašenja požara učestvuje 45 helikoptera, aviona je 5 ili 6, uključujući i one iz Rusije. Azerbejdžan šalje amfibijski avion. Borba s požarima vodi se na 1140 tačaka. U aktivnostima na terenu učestvuju i bespilotne letjelice. U toku je intenzivna istraga kako bi se utvrdili uzroci požara koji su izbili širom zemlje. U gašenju požara pomažu gotovo svi, od hitnih službi, volontera do stanovnika. Na društvenim mrežama cirkulira i snimak Šahina Agdemira, mladića koji je stradao pomažući vatrogascima koji se bore s vatrenom stihijom u području Marmarisa. On je ostao zarobljen u vatrenom obruču u pokrajini Mugla, egejskom turističkom mjestu na sjeverozapadu Turske. Sa šumskim požarima već danima se bore i vatrogasci u Grčkoj. 40 aktivnih požara, mnogi su van kontrole. Ojačani su vjetrovima i ekstremno visokom temperaturom. Ono što sam vidio su vatra, dim i panika posvuda. Ljudi ispred kuća su u agoniji. Vatrogasci su se borili s vatrom i uspjeli je staviti pod kontrolu. Mnogo je štete, spaljenih kuća, automobila. Vlasti Grčke upozorile su građane da se ne kreću bez potrebe zbog i dalje visokog rizika od šumskih požara. Vreli talas, koji će vrhunac dosegnuti naredne sedmice, ocijenili su vrlo opasnim. Grčka državna meteorološka služba je saopštila da će se početkom augusta živa u termometru penjati i do 44 stepena. Upozorenja na toplotni udar izdata su za područje Mediterana i Balkanskog poluostrva. Ova vrućina je neuobičajena. Ne pamtim da smo toliko dugo imali toliko vrelih dana. Sjećam se vrućina koje su trajale po nekoliko dana, ali nikada sedmicama. Ekstremno vrući talas koji je zahvatio jugoistok Europe ne pamte ni najstariji. Mnogi spas traže na kupalištima i u klimatiziranim prostorima. Meteorolozi kažu da će vreline potrajati do sredine augusta. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata zabilježeno je 46 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Uslijed posljedica zaraze preminula je jedna osoba. Testirano je 1626 uzoraka. Iako je trenutačno u našoj zemlji povoljna epidemiološka situacija, epidemiolozi najavljuju kako bi nas, ako se ne budu poštovale mjere, uskoro mogao zahvatiti i četvrti val koronavirusa. U odnosu na prošli, ovog tjedna bilježimo povećanje broja zaraženih od 30%, te liječnici pozivaju i na cijepljenje sve koji to do sada nisu učinili. U ovom je trenutku cijela južna zemljina polutka snažno zahvaćena novim takozvanim četvrtim valom koronavirusa i pojedine zemlje Europske unije se suočavaju s povećanjem broja zaraženih zbog čega se uvode ili se najavljuje uvođenje strožih mjera. Teško je prognozirati kada će četvrti val doći do nas, a stručnjaci poručuju da sve ovisi o našem ponašanju. Ako budemo cijepljeni, onda će taj val i kad dođe biti puno blaži. Ako budemo ovako pametni i necijepljeni, onda ćemo takvi ostati pa ćemo ponovo ponoviti slike s početka godine. Nažalost, prirodni imunitet prema sadašnjim saznanjima nije trajan.
Zbog toga je potrebno se cijepiti. Pozivam sve kolege liječnike, znači da se u okviru svog kruga djelovanja zaista obrate svojim pacijentima i da ukažu da sada dok smo još u relativno mirnom stadiju, iako se lagano imamo naznake da se situacija već zahuktava, da sada prime cjepivo ako žele imati imunitet na jesen. Liječnici u našoj zemlji ukazuju na nedovoljan broj zainteresiranih za cijepljenje. Bosna i Hercegovina se više ne suočava s nedostatkom cjepiva kao prethodnih mjeseci, ali broj cijepljenih je daleko od onoga kojim bi bio postignut kolektivni imunitet. Do sada je u Federaciji Bosne i Hercegovine cijepljeno sa prvom dozom 12% stanovništva starijeg od 18 godina, a sa drugom dozom ukupno, znači prva i druga 7%. Preko 220.000 prvom dozom da je vakcinisano građana Republike Srpskoj i preko 100.000, odnosno 110.000 je vakcinisano kompletno završilo vakcinaciju. Na razini Bosne i Hercegovine ne postoje službeni statistički podaci o broju cijepljenih. Razlog je što niti Hrvatska, niti Srbija, niti Crna Gora još uvijek nisu dostavili koliko je naših državljana cijepljeno u te tri zemlje. Pojedine zemlje poput Velike Britanije i Izraela, koje su cijepile oko 60% svoga stanovništva, suočene su s opetovanim povećanjem broja zaraženih. Ono što čini razliku u odnosu na prethodne valove jeste činjenica da je zbog visoke stope cijepljenih znatno smanjen pritisak na zdravstveni sustav, te da cijepljene osobe u velikom broju slučajeva ne završavaju hospitalizirane, posebice ne na respiratoru. Bosna i Hercegovina postigla je znatan napredak u sprečavanju trgovine ljudima, što je istaknuto i u izvješću vlade Sjedinjenih Američkih Država. Broj identificiranih žrtava veći je za gotovo 30% u odnosu na ranije godine, pa je tako u prvih 6 mjeseci identificirano 47 žrtava. Međutim, potrebno je mnogo više raditi na poboljšanju svih ključnih segmenata. Svakodnevno svjedočimo prizorima u kojima romska djeca na ulici traže novac. Ovom fenomenu smatra Mirsa Dribić, koordinator za borbu protiv trgovine ljudima Brčko distrikta. Neophodno je svakoga dana posvetiti pažnju, jer su ova djeca prisiljena i vrbovana na takve radnje. Kroz razne mehanizme jednostavno da pokušamo da tu populaciju animiramo i da animiramo građanstvo da jednostavno tu djecu smjestimo gdje im je mjesto, u njihovo djetinjstvo. Bosna i Hercegovina prošla je dug put u borbi protiv trgovine ljudima. Uspostavljena je kompletna struktura na svim nivoima vlasti, a intenziviran je i rad tužilaštva Bosne i Hercegovine i policijskih struktura, poručuje državni koordinator za borbu protiv trgovine ljudima. U protekloj 2020. godini imali smo 70 takvih slučajeva, to je bilo značajno povećanje u odnosu na 61 žrtvu identifikanu u 2019. godini. Napredak je prepoznat i u izvještaju State Departmenta za 2021. godinu. Ipak, mnogo toga se još mora unaprijediti. Iz Međunarodne organizacije za migracije su naglasili da će nastaviti da pružaju važnu i neophodnu podršku vladi Bosne i Hercegovine u unapređenju sveukupnog odgovora u upravljanju migracijama, a suzbijanje trgovine najugroženim kategorijama ostaje njihov prioritet i fokus. Prema njihovim riječima, broj identifikovanih stranih žrtava trgovine ljudima u Bosni i Hercegovini, a to su posljednjih godina najčešće djeca migranti bez pratnje, i dalje mali. Tokom prošle godine od 70 identifikovanih samo 7 su bili stranci. Mora se još činiti. Bosna i Hercegovina mora istraživati i kažnjavati, mora imati bolji sistem pomoći za žrtve i prestati ih kriminalizirati za ono što su uradili. Građansko društvo, uključujući i policiju, moraju na tome više raditi. Mi ćemo nastaviti biti uključeni zajedno sa državnim vlastima, sa našim ključnim partnerima, da i unutar mješovitih migracijskih tokova pitanje trgovine postane ljudima još značajnije u radu. Trgovina ljudima jedna je od tri najprofitabilnije kriminalne radnje prisutna svugdje u svijetu i sa stalnim rastom. Ovogodišnji slogan obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv trgovine ljudima na globalnom nivou je "Glasovi žrtava trasiraju put". Europska unija je donaciju u vozilima i specijaliziranoj opremi predala graničnoj policiji i Državnoj agenciji za istrage i zaštitu. Donacija je vrijedna 3,5 milijuna maraka. Granična policija je opremljenija za 35 kombija i 12 džipova, kao i dodatnu opremu za neometano obavljanje zadataka. Državnoj agenciji za istrage i zaštitu je uručeno 16 terenskih vozila i specijalne uniforme. Migration is a
Migracije su prije svega kompleksan i višeslojan globalni problem koji zahtjeva međunarodnu saradnju, ali i koordinaciju u zemlji. Primjer toga je da prvi put imamo aktivnosti koje se provode u smislu izrade strategija upravljanja migracijama, jer migracije su svakako pitanje koje će ostati prisutno i u narednom periodu. Ovo je najveća do sada pojedinačna donacija kojom se podiže kapacitet sistema sigurnosti Bosne i Hercegovine u borbi protiv različitih sigurnosnih rizika i prijetnji, prije svega protiv ilegalnih migracija. Svrha današnje donacije je da se ojača kapacitet granične policije u namjeri kvalitetnije kontrole i čuvanja državne granice. Samo značajnim ulaganjem u infrastrukturu i materijalno-tehničke resurse granična policija Bosne i Hercegovine može ići u korak s primjenom najmodernijih praksa koji nam dolaze iz zemalja Evropske unije. A lakše će svoj posao obavljati i policajci u Tuzlanskom kantonu jer su im od danas povećane plaće za 10%. Ovo je potvrđeno potpisivanjem ugovora između vlade i sindikata policije i Ministarstva unutarnjih poslova. Policijski djelatnici u ovom kantonu imali su najniže plaće u federaciji. Najavljeno je i tehničko opremanje policije za što bi kantonalna vlada trebala izdvojiti 300.000 maraka. Mi smo imali objektivne razloge za potpisivanje ovog kolektivnog ugovora, ali nismo imali razumijevanje u prethodnom periodu. Ova vlada je pokazala toliko razumijevanje i spremnost da vidi i da riješi naše probleme. Jako je bitno da smo ovim pristupom postigli, zapravo stvorili pretpostavke za održavanje stabilnosti Tuzlanskog kantona. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona nije usvojila izvješće o radu vlade za prošlu godinu. Izvješće je dobilo potporu 17 zastupnika, a za usvajanje je bila potrebna natpolovična većina, odnosno 18 ruku. Vladajuća skupština većina neusvajanje izvješća o radu vlade pravda godišnjim odmorima i nenazočnošću jednog broja zastupnika, a oporba nije glasovala za izvješće zbog usvajanja spornog zakona o unutarnjim poslovima zbog kojeg su se oglašavali i na sporne dijelove ukazivali i američko veleposlanstvo, OHR i misija OSS-a. Iz kluba SDP-a su najavili kako će ponovno zatražiti sazivanje žurne sjednice skupštine na kojoj bi se razmatrala situacija izazvana usvajanjem spornog zakona. U ovom slučaju, znači, svi zastupnici skupštinske većine nisu bili na sjednici, istog razloga je pao izvještaj o radu vlade i ničeg drugog. Kada je u pitanju rad vlade Zeničko-Dobojskog kantona za 2020. godinu, ja moram naglasiti da smo radili u jako složenim uslovima. Vlada koja kaže u svom izvještaju da se bori protiv svih oblika koruptivnih djelovanja, za to vrijeme bude izbačena, potpisnik povuče potpis od američke ambasade i kaže ova vlada radi mimo pravnog osnova, pravnih propisa, ide na štetu sigurnosti građana i tako dalje. Nama je ovo sasvim logičan slijed i drago mi je što je proradila savjest i zastupnika da ne podrže ovakvu vladu. U Italiji je počeo samit o kulturi u kojem sudjeluju predstavnici 20 najrazvijenijih zemalja svijeta. Ovo je prvi put da je samit G20 posvećen kulturi, a visoke zvanice okupile su se u Koloseumu u Rimu. Italija je zemlja sa najvećim brojem dobara na UNESCO-voj listi zaštićene svjetske baštine. Samit je okupio ministre i visoke zvanice kao i predstavnike UNESCO-a, Organizacije za ekonomsku saradnju, Vijeća Europe i Interpola. Dosta je značajnih tema iz kulture o kojima se razgovaralo, od zaštite i restauracije, preko ilegalne trgovine umjetninama i obrazovanja mladih, pa do oporavka kulturnih ustanova nakon pandemije. Pandemija nas je natjerala da shvatimo kako je kultura žila kucavica naših života. Prazni trgovi, zatvoreni muzeji, kao i kina, pozorišta i biblioteke, učinili su naše gradove tužnim i dosadnim. Zbog toga sada znamo da će kultura biti ključ oporavka, motor inovativnog, održivog i uravnoteženog rasta. U Italiji je veliki broj mjesta svjetske baštine pod prijetnjom uništenja. Moramo ih zaštititi. Veliki je rizik od porasta nivoa mora i poplave. Moramo djelovati sada kako bi sutrašnje generacije mogle uživati u blagu kojem se divimo i koje je pratilo naše živote.
Kultura je veliki instrument dijaloga, istakli su učesnici. Čak i u trenucima kada se sve dijeli i udaljava, zemlje uvijek mogu ostaviti otvoren prozor za dijalog o kulturi. U kulturi, kao i u razvoju tehnologije ili očuvanju životne sredine, moramo djelovati globalno. Suštinska uloga kulture u našem društvu nikada nije bila toliko jasna kao posljednjih mjeseci, a istovremeno krhkost kulture, nesigurnost stvaralaca i njihovih prihoda nikada nisu bili toliko zabrinjavajući. Summit je okupio 40 delegacija, otvoren je koncertom orkestra Luigi Cherubini u Rimskom Koloseumu pod dirigentskom palicom slavnog Ricarda Mutija. Nesvakidašnji sportski događaj upriličen je u Skugrićima kod Gradačca. Nećemo u najavi puno otkrivati jer idemo odmah do naše Maje Nikolić. Majo, o kakvom posebnom događaju je riječ? Dobar dan, ovdje iz Kugrića kod Gradačca, iz malog mjesta u Bosanskoj Posavini, gdje se u ovim trenucima događa jedan veoma važan, ja bih možda rekla čak i najznačajniji sportski događaj u Bosni i Hercegovini. U ovim trenucima upravo je završena utakmica koja je okupila 30 igrača reprezentacije bivše Jugoslavije. To su čuveni igrači brojnih bosansko-hercegovačkih klubova iz Republike Hrvatske poput Hajduka i Dinama Srbije, Crvene zvijezde i Partizana. A ono što je veoma zanimljivo za znati jeste da je legende danas predvodio najstariji kapiten fudbalske reprezentacije Jugoslavije iz 1968. godine i to sa čuvenog finala sa Talijanima, gospodin Mirsad Fazlagić. Ono što je meni danas bilo zanimljivo, osim tog da sam imala priliku upoznati ove divne ljude, jeste da su rekli da osim što su igrali za Dinamo, Hajduk, Crvenu zvezdu, Partizan, Slobodu, Željezničar, da zapravo su bili u jednom trenutku rivali, ali da su se onda ponovno vraćali na sportski teren i s jednim istim žarom igrali za svoju reprezentaciju, tada reprezentaciju Jugoslavije. Da dođu u Skugrić iz različitih dijelova svijeta, sve je to osmislio legendarni Nikola Nikić, čuveni igrač Željezničara, ali prije nego što njega ovdje ugostimo, ja predlažem da pogledamo izjave bivših reprezentativaca reprezentacije Jugoslavije. Specifičan je taj klub bio po tome što smo mi družili se svi zajedno, nije bilo ljubomore, nije bilo zvijezda, tako da rado se sjećam tog perioda. Nažalost, posle sam morao da idem, pošto su mi rekli ljudi iz kluba da sam prerastao tu sredinu, pa sam otišao Dinamo Zagreb. Prije svega sjećanja se vraćaju unazad i sjećaju se na lijepe mladalačke dane, na lijepu uspješnost i na lijepe uspjehe koje smo postali u to doba. Idejni tvorac jednog ovakvog događaja, odnosno i realizator cijele te divne sportske ideje, je gospodin Nikola Nikić, koji je i moj gost. Hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme za televiziju Bosne i Hercegovine. Odakle ste crpili entuzijazam i što su vam ljudi rekli kad ste ih pozvali u Skugriće kod Gradačca? Prvo da pozdravim televiziju, našu televiziju BiH, da se zahvalim što ste došli. Moram ovom prilikom da se zahvalim mojim Skugrićanima, ljudima koji su mi pomogli da napravim ovu stvar, koju stvarno ne vjerujem da je, ovo je ravno možda i veće nego onaj što je napravio onaj Montevideo 1930. godine. Dovesti u jedno mjesto, a moram reći u najljepše mjesto na svijetu, Skugrić, dovesti toliki broj ljudi, toliki broj veličina fudbalski, a prije svega ljudski, je bilo nešto nezamislivo. Vama je pošlo za rukom i bilo je vrlo jednostavno. Pa da vam nešto kažem, niko to nije vjerovao. Samo sam vjerovao ja. Jer sam vjerovao zato kad sam pozvao te ljude, još sam pozvao, i ljudi su mi iz opravdanih razloga, recimo Dragan Šavić, Dule Savić, Pižon, Kula Cimović, Karac, Enver Marić, Džemal Hadžiabdić, još i dole iz Hajduka, iz Borca Banjalučkog, nisu mogli ljudi da od objektivnih razloga da dođu. Ali na sreću moju, vidjeli ste vi danas, stvarno da preko 45, 6, 7, ne znam tačno, fudbalske legende da dođu. Da jedan, recimo, malo sam umoran, nemojte mi zamjeriti, da jedan Ivan Gudelj i Ivica Šurjak krenu jutros
u 8 sati da bi došli ovdje u 3 sata. To pokazuje samo ljudsku veličinu. Jedan, recimo, što ste malo prije rekli, legendarni kapiten reprezentacije, možda koja je bila tad najbolja na svijetu, Mirsad Fazlegić, čovjek je prekinuo odmor u Egiptu pa da bi došao ovdje i ne znam, i svi ostali, ne mogu sada spominjem, i moj Željo, Sarajevo, Čelik, nema iz kog kluba nije bilo. Ono što je vrlo zanimljivo i što ste vi danas rekli novinarima jeste da se ovdje šalje jedna poruka poveznice, gradnje mostova i da možda ovakvih priča treba biti više u medijima. Pa volio bi da ovi naši koji vode ovu politiku da shvate da u životu nije samo novac. Svi moramo u dva sa dva. Nažalost, žaba im i milioni, milijarde, treba ostati i biti čovjek. Ja sam danas pokazao da smo bili, ostali, bit ćemo. Svaka čast i posebno je ovo važno što se događa u Skugrićima i jednom povratničkom mjestu. Gospodine Nikić, evo i ovaj susret i razgovor s vama je dosta emotivan. Nadam se da ćete ustrajati i da će ovakvi sportski susreti biti tradicija. Toliko za ovo javljanje iz Skugrića. Evo, kao što sam i rekla, ono što su ljudi rekli jeste da bi voljeli da se ovdje susreću svake godine, a brojni reprezentativci su rekli čak da bi voljeli i da se ovakvi sportski susreti događaju i u njihovim gradovima i zemljama. Mogu da kažem samo da će ovo biti tradicionalno. Hvala Maju za javljanje. Nogometaši Veleža ostvarili su najveći posljeratni uspjeh plasmanom u trećoj pretkolu Evropske konferencijske lige. Igrači Feđe Dudića u drugom pretkolu eliminirali su favorizirani AEK boljim izvođenjem 11 teraca nakon što je regularni dio susreta okončan rezultatom 1-0 u korist grčkog predstavnika. Strijelac jedinog pogotka bio je Savelas. Junak Veleža bio je vratar Slaviša Bogdanović koji je obranio 11 terce Lopezu i Arauhu. Prvi susret Veleža i AEK-a prije 8 dana u Sarajevu pripao je BH predstavniku rezultatom 2-1. A nakon plasmana Veleža u trećoj kolu slijedilo je slavlje na ulicama Mostara uz bakljade i vatromet. Masa navijača, slavjeći pobjedu Veleža, dočekala je igrače i stručni štab 3 sata poslije ponoći u Mostarskoj zračnoj luci. Pogledajte dio sinoćnje atmosfere iz Mostara. Drugi predstavnik u ovom natjecanju, banjalučki borac, odigrao je 0-0 sa sjeverno-irskim Linfieldom i tako okončao ovogodišnji nastup na europskoj sceni. Mnogi nisu vjerovali, mi smo vjerovali i kad smo primili ovaj gol u 98. minuti, većina bi tad poklekla i rekli evo to je to kraj, međutim imali smo još, našli smo snage. I onda u 11-tercima i samo sa momcima rekao ovo je naše, jednostavno, ne može nam niko ukrasti. Toliko u drugom dnevniku. Hvala što ste bili s nama i ugodno večer.